Evo, kao što znate, želim da obavijestim javnost da suđenje u slučaju infekcija beba traje evo već šesta, sedma godina, da smo došli do toga momenta da treba da se iznesu završne riječi i da se po treći put donese presuda u ovom slučaju. Ja kao jedan od roditelja inficiranih beba želim da pozovem još jednom zarobljeno sudstvo i tužilaštvo da dobro razmotre našu situaciju, da dobro vagaju kako će donijeti ovaj presudu. Ne želim ništa da prejudiciram, ali imaju dovoljno dokaza, imaju i vještačenje sa sudsko-medicinskog fakulteta u Beogradu, sve je jasno i želim da ih pozovem da konačno u slobodnoj državi ne štite više ljekare koji su aktivisti Demokratske partije socijalista, i želim još da pošaljem poruku na dvije adrese. Jednu poruku ću poslati premijeru Krivokapiću da dobro treba da vodi računa o tužilačkim zakonima, jer dok nam je god ovakvo tužilaštvo i sudstvo, mi ne možemo očekivati pravdu u Crnoj Gori. A drugu poruku šaljem predsjedniku ovaj države, koji ovih dana poručuje da će braniti Crnu Goru svim sredstvima, i ja mu poručujem iz Bijelog Polja, i njemu i premijeru. Premijer je juče rekao da sve može da oprosti, ali da ne može da oprosti suze svoje ćerke koje su napadnute od komita. Ja im ovom prilikom poručujem i jednom i drugom da su i ovo naša djeca, da se i mi borimo za pravdu 7 godina i da i mi isto tako ne možemo nikome oprostiti jedan od roditelja smrt svoga djeteta, a mi patnje i muke naše djece i bolest koju su preživjeli. Ali je zakrsa obuća.